predsjednik koordinacije vijeća i predstavnika nacionalnih manjina grada Zagreba. Dragi i uvaženi gosti, poštovani gospodine Korlaje, zamjeniče gradonačelniče grada Zagreba, poštovani gospodine Varga, predsjedniče Savjeta za nacionalne manjine, dragi prijatelji, sugrađanke i sugrađani grada Zagreba, predstavlja mi veliko zadovoljstvo što vas drugi dan za redom mogu pozdraviti na jednoj ovakvoj manifestaciji. Doista ovo što nudi Zagreb rijetko gdje možete naći i cilj ovakvih manifestacija je da se naši sugrađani koji nisu pripadnici nacionalnih manjina upoznaju sa našom kulturom i evo kao što vidite uvijek vlada veliki interes. Ja vam se svima zahvaljujem na dolasku i nadam se da se opet vidimo do godine. Hvala vam. Vidjet ćete bogatstvo kulinarske specijalitete i na taj način malo približiti čim se oni cijele godine, članovi tih udruga cijele godine bave, trude se i hvala im na tome i hvala na trudu i vremenu koji izdvajaju i čuvaju svoju neku tradiciju i kulturu.